Podcast. Podcast. Dobrodošli u Topcast. Naš današnji gost je već u petom razredu osnovne znao što želi biti kad odraste, a sad se iz Dubaija vratio s jednim lijepim priznanjem najboljeg profesora na svijetu. S nama je ovdje Dejan Nemčić. Dejane, bok. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Idemo za početak riješiti onu jednu jako važnu, vječitu dilemu. Dobar. Akač ili Bekač? Bekač. Bekač, uvijek Bekač. Uvijek Bekač, odlično. Čak sam i razred. Bekač i bio, a Bekač, tako da uvijek Bekač. Ok, a što bi najbolji profesor na svijetu rekao koji je trenutno najveći problem u obrazovnom sustavu? Koji dio sustava vapi za promjenom? Pa, jednostavno nekako mislim da ovaj posao više nije toliko cijenjen u društvu našem i da su učitelji izgubili nekako autoritet kroz neku svoju povijest, kroz ovo vrijeme iza nas, i da danas nekako su svi najbolji učitelji, jedino oni pravi učitelji nisu dobri učitelji. Tako da mislim da i u javnosti, evo, mi moramo učitelji pričati o obrazovanju kao nešto bitnom u životu svojih učenika, tako da dok se vrati taj status učitelja, tek onda će i država gledati na obrazovanje kao nešto bitno. Znači, obrazovanje mora postati bitno u državi. Proputovao sam veliki dio svijeta i gledao te države koje obrazovanje gledaju kao svjetlu točku svoje države, i te države su najrazvijenije države svijeta. Mislim da sam ovom rečenicom sve rekao. Rekao si da je puno ljudi zalutalo u ovaj posao. A je. Nagrađivati one koji se ipak trude malo više. Pa je. Danas, ono, kad slušam i u zadnjih nekoliko godina, mnogi su tu došli jer mi imamo cijelo ljeto slobodno, mi imamo proljetne praznike, mi imamo božićne praznike, i zapravo ti ljudi na neki način uništavaju hrvatsko obrazovanje. Jer kad gledate, oni su vrlo malo uložili u znanja i edukacije da bi postali učitelji, a ja sam proveo 6-7 godina proučavajući samo metodiku rada sa djecom, i naravno da to nije isto. Ovo je meni častan posao i zapravo imam privilegiju da ga radim. I tako ga doživljavam kao nešto veliko. Imam prilike raditi druge poslove, ali ja znam da sam došao na ovaj svijet da radim ovaj posao, i moja životna misija biti učitelj i edukator. Dobro, a kako nagrađivati te koji se trude malo više? Pa i to je vječno pitanje. Kako sada nagraditi učitelja koji više radi, a od onoga koji možda manje radi? Mislim da ministarstvo bi u budućnosti možda trebalo napraviti neku radnu skupinu koja bi napravila pravilnik kako bi nagrađeni, odnosno učitelji koji više rade ili postižu nekakve međunarodne ovakve uspjehe, biti nagrađeni. Ne patim od toga i smatram da, onako, da moram biti stalno nagrađen od strane svog ministarstva za ovo što radim. Ovo radim najbolje što mogu, a nagrade dolaze same od sebe. Nikada ne težim nagradama. Nagrade su samo kvačica na mom životnom putu da napravim geografiju 21. stoljeća. Ali ono što bi još volio istaknuti, smatram da bi nagrađivanje takvih entuzijasta zapravo stvorilo nekako tenzije među učiteljima. Mm-hmm. Stvorilo bi dosta nekako netrpeljivosti među učiteljima, jer svaki učitelj smatra da radi najbolje. I onaj koji malo radi, on smatra da radi najbolje. Tako da ne zamaram se time. Meni je najveća nagrada osmijeh mojih učenika i kad su oni sretni izlaze s mog sata. Za mene nema veće nagrade. Dobro, a tko je veći, odgoj, škola ili obitelj? Kako roditelj? Nema većega. Okay. Mora biti jedno i drugo. Jedino kad trokut roditelj, škola, razrednik ili učitelj funkcionira, tada imamo najveći uspjeh kod učenika. Ako roditelj ne vjeruje svom učitelju ili razredniku, onda nema uspjeha kod djece. Mnogi danas roditelji nekako posebno na kraju godine dolaze nekako s negativnim u školu i smatraju da njihovo dijete zaslužuje više. Moramo znati da dijete nije isto doma i u školi. On jednostavno nekada i doma je pod nekakvim drugačijim oblicima odgoja, i onda dođe u školu, zapravo pokaže tko je i što je. Jedino smo ustanovili ovih 10 godina rada kad postoji vjera, povjerenje u školu, sustav, onda dijete zapravo i uspije u svom životu. Dobro, ali kako bi trebala biti uloga roditelja u tom obrazovnom sustavu? Pa mora i on dati svoj doprinos. Nekada roditelji prepuste sve školi i onda su najveći kritičari. Ništa ne valja. Mnogi danas roditelji u ovom brzom tempu života ne stignu se baviti djecom, ne stignu razgovarati sa djecom. Onda djeca budu prepuštena ili u ulici ili u edukaciju u školi. Ali onda su najveći kritičari. Ali nekada moramo znati da i učitelji mogu pogriješiti. Ja ne znam zašto se učiteljima ne dopušta pogreška. Mi smo isto ljudi. Ja 100 puta pogrešim. Ja 100 puta se ispričam svojim učenicima.
Zašto misle da učitelji ne mogu pogriješiti? Evo, moje vječno pitanje koje bi volio podijeliti i roditeljima i javnosti. Ali mi se stvarno trudimo ispraviti te greške. Evo, ja po cijele dane promišljam svaku svoju odluku. Navečer razmišljam o životnim sudbinama mojih učenika koji imaju takvih problema. Mi nekada učenike imamo u školi, od ovog kurikuluma ne stignemo ni pitati kako si. A oni imaju takvih problema. Vi kad zagrebete malo dublje u odnos sa učenicima, ja imam taj otvoreni odnos sa svojim učenicima, ja nekad znam plakati ono cijelo popodne. A iza toga se krije ono jako tužna priča. Često govoriš da je svako dijete posebno. Svako dijete je priča za sebe, da. Svako dijete je posebno i svako dijete zaslužuje pažnju svog učitelja. Jel funkcionira učitelja. Naš sustav obrazovni na isti način na koji ti razmišljaš? Pa ne. Evo, ja osobno smatram da ne, jer malo koja škola se može pohvaliti sa psihologom. Zaposlenim psihologom. Mi imamo logopede, mi imamo pedagoge, ali mi nemamo psihologe. Posebno sad nakon online nastave. Ako su ikad psiholozi trebali u školi, to je sada. I kad mi oni čujemo odgovor, bit će, nema biće, treba djelovati sada, treba vrijeme je sada i generacije nam prolaze sa velikim psihičkim problemima i nismo im pomogli. Meni je najbitnije kad ja otpuštam u 8. razredu svog učenika da sam ja u 4 godine sve napravio da mu pomognem, da mu usvojim neke životne vrijednosti, da ga ja pustim sa onim osjećajem sve sam napravio za tebe, a sada nastavljaš svoj životni put. Škola mora imati psihologa, posebno ovo nakon online nastave, definitivno. Koliko se promijenilo razmišljanje djece? Jer već dugo si s njima, pa onak, kak danas klinci razmišljaju? Prije, evo, ja sam sad 10 godina u sustavu, prije je to nekako kao pozitivnije bilo. Danas su oni bombardirani ovim negativnim vijestima, oni su bombardirani netočnim informacijama, oni jednostavno, pa evo, imam veliki problem da oni smatraju da je zemlja ravna ploča. Oni meni često znaju u 5. razredu reći, profesore, vrijeme je da počnete nas učiti istinu, a to je da je zemlja ravna ploča. I tu morate biti vrlo oprezni, morate biti onako smireni, udahnuti, bit će sve dobro, idem sad dokazati da je zemlja okrugla. To su sve izazovi koji... To još neko vjerovanje malo iznenadilo. Pa evo, najviše da je to, znači teorije zavjere. To je sve zato što su oni bombardirani preko medija, preko portala, svojih roditelja koji su možda u tim skupinama na Facebooku i Instagramu. I sada jedina osoba koja može to ispraviti je učitelj u školi. I sad vam zapravo govorim koja je odgovornost učitelja. On mora ispraviti tu netočnu informaciju točno. A što mali mogu naučiti velike? Što je zahvalnost? Ja doživljavam svaki dan osjećaj zahvalnosti. Ja sam učitelj geografije, ali ja puno učim od njih. O životu i zahvalnosti i kako je to kad se učitelj trudi oko tebe, kako biti zahvalan. Evo, to sam naučio od njih. Jel možeš možda skužiti tko bi od njih mogao krenuti tvojim stopama? Pa već imamo tih stopa. Evo, iza mene su već 4. generacija ide. I kad dođu nakon 2-3 godine i zahvale se i kažu, profesore, hvala na svemu, mi ćemo biti budući učitelji geografije, jer mi smo izabrali životni put učitelja zahvaljujući vašim satovima geografije. To je tako lijepo, ali s druge strane ima i drugu stranu medalje, to je velika odgovornost. Ti si nekome odredio životnu sudbinu, ti si odredio nekome životni put, je li netko svjestan šta to znači? Znači, koji je teret na mojim leđima, ali onaj pozitivni. I treba se nositi s time. Tako da, vrlo je bitno, škola je meni temelj svega. Ako je škola temelj mladom djetetu i mladom biću svega, onda je svjetla budućnost će biti definitivno. 2019. Kad dobro. Je to bilo? Ajme, to je bilo prije 100 godina. Dobro. Tu godinu je obilježio štrajk prosvjetara. Joj, sjećam se, da. Evo, i dalje traju pregovori o tim koeficijentima. 2 godine nakon, 3 skoro, dobro. 3, što bi poručio vladajućima? Pa ne znam što bi rekao. Ja se sjećam da sam bio na tom štrajku, ali nekako sam išao, mislim, ovo je malo i tužno reći, ja sam išao iz solidarnosti. Nisam nikada se ništa bunio u svom sustavu. Sve promjene i koje vidim da nešto ne funkcioniraju, pokušavam sam promijeniti sa svojim učenicima. To je užasno iscrpljujuće. Kako financijski, kako ulagajući vlastiti novac u projekte i nekako si podcijenjen, ali ne... Pokušavam to nekako potisnuti u sebe, da tu negativu koju vidim u obrazovnom sustavu gdje su ljudi nezadovoljni plaćama, stvarno su male plaće i ja razumijem učitelje da nekako nisu motivirani, nisu entuzijasti jer ono, ne možeš preživjeti mjesec sa plaćom svog učitelja. Što bi poručio vladajućima?
Često znam se na mnogim skupovima, kongresima naći sa političarima. Primio sam medalju grada Zagreba prošle godine za uspjehe ove u obrazovanju i mnogi političari su stajali u prvom redu, odnosno sjedali su u prvom redu i nekako sam im poručio tek kad počnu ulagati u djecu, kad počnu ulagati u učitelje, pojedince i u sustav obrazovanja ulagati više, tada će optimizam krenuti u ovoj državi. Mnogi su nakon toga me samo pogledali i nekako imam osjećaj da oni svi gledaju obrazovanje kao teret. Njima je obrazovanje teret. Em financijski, em i učitelji nešto uvijek tražimo. Mi ništa ne tražimo što nismo zaslužili. Nikad nijedan učitelj nije štrajkao nešto što nije zaslužio. Pa mi pričamo o 100 i nešto kuna, onaj štrajk 2019. Znači, tražili smo više 100 i nešto kuna, ali nije bila poanta tih 100 kuna. Poanta je jer se godinama nakupljao taj gnjev, podcjenjivanje, uskraćivanje prava, uskraćivanje putnih troškova i to je eskaliralo. I onda ste dobili puni trg Bana Jelačića gdje učitelji nezadovoljni govore da oni zaslužuju svoj status u društvu. Mi vam odgajamo vašu djecu, mi vam odgajamo vaše generacije, mi stvaramo temelje da ti mladi ostanu u Hrvatskoj i da se bore za Hrvatsku. To nije bilo 150 kuna povećanje osnovice, nego onaj bijes koji se skupljao zadnjih 10 godina, to je eskaliralo. I mi smo dobili na kraju povećanje te osnovice, ali to nije riješilo naše probleme. Dobro, sad što misliš kakav će biti ishod? Čega točno? Pregovora daljnjih. Pa evo, gledam da opet se oko osnovice... Koliko će to trajati još? Pa mislim 2% da ide osnovica. Evo, to je nevjerojatno kad sam ja toliko zadubljen u taj sustav i djecu i odnose i projekte, da ja više ne znam šta se događa. Ne želim biti jednostavno zaokupiran time. Moj posao i moja plaća je rad sa djecom. I tu se trudim biti 100%. Moj život izgleda 20 sati u ovome negdje. Tako sam u ovom sustavu obrazovanja. Ali evo, i nagrade su dokaz da se to isplatilo. Još imam snage, još imam entuzijasta, odnosno entuzijazma. Ne znam koliko će to trajati i nadam se da ovaj sivi oblak i crni oblak iznad Hrvatske mi neće onako stvoriti da prestanem se boriti za hrvatsko dijete. Imaš neke daljnje planove možda za projekte? Jako si aktivan i u tom polju. Pa nemam planova, meni se planovi sami od sebe. Kad vidim neki problem u sustavu, kad vidim neki problem u nastavi geografije, tada reagiram. Ako sam vidio da ne želim ovakvu geografiju prije 10 godina kaka je, da frontalno stojim pred svojim učenicima, onda sam napravio reformu obrazovanja, odnosno reformu geografije, da sam odveo virtualno učenike na sve meridijane svijeta. Oni su proputovali cijeli svijet. Svaki problem koji vidim, reagiram u tom trenutku, ništa ne stavljam po tepih, imam najbolje suradnike, to su moji učenici i mi živimo geografiju. Kad sam bio sad na dodjeli u Dubaju učitelja godine svijeta, nisam održao zahvalu ništa. Samo sam rekao, dragi ljudi, živim svoje snove, nemojte me probuditi iz ovoga što sad doživljavam. I onda su svi zapljeskali, sve sam rekao zapravo time. Ja živim svoje snove i to je to. Hvala ti, Dejane. Hvala vama. Sve ćemo i završiti, jer mislim da je jako prikladno. A nadam se da će neki novi klinci doći i zaljubit se u posao učitelja i u geografiju kao i ti. Predivnu znanost, evo, želim vam puno sreće da to se i dogodi. Top podcast. Top podcast.